Danas sam sazvao sastanak s upravo mine kako bi od njih dobio detaljno obrazloženje svega onoga što se događalo proteklih dana. Čestitao bih Ministarstvu financija i svim njihovim službama, policiji, DORH-u i svima onima koji su bili uključeni u razotkrivanje ove afere INA. Također moram naglasiti kako nisam podržao usvajanje zapisnika sa sjednice nadzornog odbora gdje su se usvajali planovi poslovanja INA za 2022. godinu jer nisam sudjelovao u tim odlukama. Na današnjem sastanku, osim detaljnog obrazloženja od uprave INA što se to događalo, kako su se mogle dogoditi ove stvari, zatražit ću izvanrednu reviziju plinskog poslovanja INA i to za godinu 2020. 2021. i dio 2022. godine. Ta revizija treba će obuhvatiti i ulogu interne revizije INA, revizijskog odbora, eksterne revizije, te naravno ulogu i uprave i nadzornog odbora. Jako je važno da ta revizija isto tako analizira sve ugovore INA, nabavne cijene plina, prodajne cijene plina, kao i uvjete po kojim su određeni poslovni partneri sklapali te ugovore s INA-om. Važno je također napraviti reviziju internih kontrola i očekujem od neovisnih revizora da sukladno spoznajama koje dobiju napravi određene preporuke što se tiče rada internih kontrola. Hvala. Jeste li se